Kap za dobar dan. Pristupi k Isusu čovjek, padne pred njim na koljena i reče: Gospodine, smiluj se sinu mojemu, jer je mjesečar i zlo mu je. Često doista pada u oganj i često u vodu. Dovedoh ga tvojim učenicima i ne mogoše ga izliječiti. A Isus odgovori: O rode nevjerni i opaki, dokle mi je biti s vama? Dokle li vas podnositi? Dovedite mi ga ovamo. I zaprijeti Isus zloduhu, te on iziđe. Netko bi mogao reći: koja bruka! Gospodine, smiluj se sinu mojemu, dovedoh ga tvojim učenicima i ne mogoše ga izliječiti. Bruka ne za Isusa, nego za učenike koji su pokušavali biti poput svog učitelja. Ponekad su i uspijevali, ali ponekad je i njih same stvarnost spuštala na zemlju. Istina naše nestalnosti upisana je u jednu rečenicu: O rode nevjerni i opaki. Da smo nevjerni, to već odavno znamo. Danas se možda pitamo što je to opako u nama. Najprije je opaka naša nevjera. Opaka je naša umišljenost. Opaka je naša ustrajnost u nemaru i površnosti. Opaka je naša brzopletost. Sve je u nama opako. Opaka je na kraju i naša nemoć išta bitno mijenjati dok smo god rod nevjerni. Poput učenika pitamo se: je li moguće činiti Božja djela bez Boga? Poput učenika na najbolniji i najsramotniji način shvaćamo da nema Boga bez Boga. Svijet oko nas upravo to želi izgraditi. Budući da nema Boga bez Boga, čovjek je stavio sebe na mjesto Boga u želji da ozdravi i promijeni svijet. Dokle će nas Bog podnositi? Toliko puta se već svijet i čovjek obrukao, svaki put kada je želio nekoga ozdraviti bez Boga. I dalje ćemo padati u oganj i vodu da nismo toga niti svjesni. Poput mjesečara lutamo i zlo nam je. Ozdravi nas, Isuse, od naše nevjere i opakosti.